tjedan ishrane, ja sam rođena poslije rata. Dobro, tada smo bili dosta svi siromašni. Mm-hmm. Meso je bilo i riba je bila skupa. Ali kad ti danas kažu jedite plavu ribu, pa, jer je ona kvalitetnija nego bijela. Pa upravo to, onda smo jeli plavu ribu, jer nismo imali novaca da kupimo mm-hmm. bijelu ribu, sedelice, skuše i tako dalje. Jela se i riječna riba, meso se jelo jednom tjedno mm-hmm. i to u nedjelju. A šta se jelo druge dane? Čušpajzi, jelo se puno povrća. Uvijek su bile zapravo, uvijek smo, to su bile moje scene gdje sam ja morala plakati i sjediti na tanjurom jer je bil porilog. Joj, odurno nešto, joj, grozno, i kelj, čušpec, katastrofa. Ali se je moralo pojesti. A šta jedete sad najviše? Pa isto povrća. Jel da? Tako je. Jedem puno povrća. Zapravo jedem ono, ja sam sad ovo što sam rekla jer ljudi nisu imali novaca mm-hmm. da si priušte meso mm-hmm. svaki dan. Nego su jeli više povrća jer je to bilo jeftinije, jeli mm-hmm. tako. Pa se izmišljale razno razne, u petak je bila znači riba, bila je plava riba i u nedjelju su onda, ne znam, bili mm-hmm. tako pohani, picek ili već taj, ja? Juhice, angemahtes i tako dalje. Ali vrijeme prolazi. Pa dobro, ja sam imala recimo 20 godina rigoroznu mjeru vegetarijansku. Aha. Uh-huh. 80. i 90. A ja i dan danas ne jedem baš meso. Uh-huh. Ali ga mogu negdje. Ali to isto tako baš moram reći da je to, kako bi rekla, rijetko. I to neću ja jesti bilo kako me. Ali ako jesam negdje u društvu, mm-hmm. ako je nešto priređeno, ja ću iz pristojnosti, razumijete. Ali ja ću si sama doma skuhati povrće, ja ću si napraviti salatu. Mm-hmm. Ja ću već napraviti nešto onak na brzinu. Ja imam jedan grijeh veliki, a to su sirevi. Ja sam luda za sirevima. Mm-hmm. Tu su te mliječne masnoće koje su dosta opasne, snažne i tako dalje, ali jedan krvnu sliku idealnu. Mm, Josipa, a jel vježbate šta? Imate savršenu vježbam, liniju? Vježbam, kako ne, kako mm-hmm. ne. To je normalni dio. Mm-hmm. I hoda se i zapravo i po stanu. Ja znam napraviti po stanu 2 km. Stvarno? Da, po stanu. Uzmem si mobitel i štopam. Ne? Ili u krajnjoj liniji netko te nazove i ja hodam dok razgovaram. Znači, dok ste sa mnom pričali, jeste hodali ili sjedili? Mislim, svašta može biti. Da. Tako da su to je pametno, jel da? Je. I onda vidiš da si recimo koliko se može prosjediti, ne znam, uz kompjutor i tako dalje. I koliko već prosjedimo. Mm-hmm. A onda možeš i hodati tako po stanu. Tako ja napravim 2 km. Super. To je famozno. Super.